zapravo zadnji dan otvorenih vrata na ovoj lokaciji. Velika vijest je da u sredinom 5. mjeseca se selimo na novu lokaciju. U industrijskoj zoni Čepin gradi se na površini od 2700 kvadratnih metara. Gradimo novo poslovno sjedište. U sklopu preseljenja, a ujedno kao dio poslovne strategije grupacije, odlučeno je da ćemo prelaskom na novu lokaciju promijeniti i ime i logo tvrtke. Evo danas na ovom danu upravo je naš generalni direktor Manuel Januš predstavio svim posjetiteljima i tu važnu vijest. Tako da evo, sredinom 5. mjeseca, osim preseljenja na novo sjedište, tvrtka Novo Commerce postaje Ipso Croatia. Ipso je već jako dobro poznato u cijeloj Europi. Naše kolege u Rumunjskoj koji se nastupaju pod nazivom Ipso SLR također prelaze u Ipso Romania, Ipso Rumunjska. Također u Njemačkoj smo od siječnja ove godine grupacija Monoyer je preuzela i 2 dilera za John Deere, znači Rabo i B+N Landtechnik. A također u sklopu AG divizije u Turskoj imamo kompaniju pod nazivom Ipso Tarim. Tako da je zapravo Ipso dosta zvučno ime i time ćemo zapravo samo ojačati naše ime u Europi, a zapravo sve ostalo ostaje isto. Djelatnici, kvaliteta, usluga, tako da evo. Znači Ipso Hrvatska će dalje biti glavni zastupnik brenda John Deere, Kuna, Bednara, Sipteka, Pišona, Samsona i svih brendova koje smo do sada zastupali. Velika prednost u odnosu na ovu lokaciju što će novo sjedište imati veliki servis. Imat ćemo i mostnu dizalicu koja će moći pokriti svaki kvadratni metar sjedišta. Pristup samoj lokaciji će biti puno jednostavniji i ajmo reći zahvalniji i za sve koji trebaju doći u tvrtku. Novi uredi, sve će biti po najnovijim modernim standardima naše grupacije, tako da se veselimo prelasku u novo sjedište. Istaknuo bih da smo prošle godine imali vrlo uspješnu suradnju sa nekim velikim sustavima, pa bi tu istaknuo tvrtku Podravka Agri, gdje smo zapravo mi kao Novo Commerce International imali rekordnu isporuku traktora. Tako da planiramo i ove godine nastaviti tu uspješnu suradnju i sa ostalim tvrtkama i zajedno rasti s njima. Na ovom događaju, zapravo danima otvorenih vrata, gledali smo napuniti dvorište zbilja sa strojevima, tako da smo zbilja, evo, imamo veliki broj traktora. Zatim tu su i priključci i Kun, Bednar, a prelaskom na novo sjedište mislim da ćemo imati premijerno moći prikazati i novu seriju 8R traktora. John Deere je dobra marka ponajviše zbog servisa i dostupnosti dijelova i tako. Jer nema u roku 48 sati je sve tu ako nemaju, ali više manje šta god da nazovemo sve je tu. John Deere je za mene najbolja marka traktora, s njima radimo već preko 20 godina. Imamo 5 traktora od većih, od petica pa do osmice. Servisna podrška je jako dobra. Sve stiže u roku 48 sati i jako smo zadovoljni već s time već 20 godina.